Danas smo u gostima kod porodice Marić, kod dva brata blizanca Predraga i Nenada Marića. Kada sam ih pitao za zanimanje, imaju najčasnije i najtužnije zanimanje u ovom našem vremenu. Nenad i Predrag su veterani skoro svih proteklih ratova ovih 40 godina, sad još malo. Gospodo, hvala vam puno što ste nas primili i dobar dan. Hvala vam koji ste došli, koji ste se sjetili nas. Kažite vi nama za naše gledalce, prvo se malo predstavite, vi niste odavde. Gde ste rođeni? Mi smo rođeni 9. juna 1973. u Livnu, Republika Bosna i Hercegovina, SFRJ, tako se prije rata vodilo. Kako je to, koji je to deo za one koji slabo poznaju tu geografiju? Jugozapadna Bosna, to je na tromeđi Hercegovine, Dalmacije i Bosne. Kako je bilo odrastiti u Livnu? Pa, predstavljati se kao Srbin, kao što pravoslavac, kao i što jesam i kao što se predstavljao, vrlo teško. Pošto je tamo većinom hrvatski živalj i uvijek je dominirao, dok su se, ja moram reći, iako sam iz tog naroda, Srbi skrivali pod Jugoslovene ili neodređeno. Zaista ja i brat smo od malih nogu, hvala gospodu Bogu, i vjernici i u nama je pravoslavni duh uvijek bio i naslijedili smo to od svojih predaka, i patriotizam i rodoljubstvo i aj sad da ne kažem velikosrpstvo, i nama dvojici je zaista bilo teško odrastati. Rečemo, da ispričam jedan događaj, 1986. godine dobili smo poziv, ne znam kojeg datuma, da se javimo tamo, da se uvedemo u vojnu evidenciju, i između ostalog dok smo čekali vojnog referenta Petka Pajčina, rodom iz Gubina, dakle naš legendarni pjevač Baja Mali Kniđa. U međuvremenu sam stao za malu govornicu i tad sam prvi put progovorio braćo Srbi, sestre Srpkinje, dok su ovi negodovali, Hrvati, muslimani, ali nažalost i naši Srbi moje generacije i tako. Rećemo isto kad je gospodin predsjednik Republike Srpske Radovan Karadžić, tad još neosnovane Republike Srpske, gospođa Biljana Plavšić, gospodin Momčilo Krajišnik i još srpski političari tad u SDS-a dolazili da se otvori kosturnica u Livnu. Pronijeli su, ja i brat smo od sebi za shodno našli da pronesemo trobojku kroz šetalište Livna i donesemo do crkve gdje je ta kosturnica i urađena. Nažalost u ratu je devastirana, a dok me je jedan mesar, nebitno sad, gađao satarom, ali nismo odustali. Znači bilo je... Jedini mi i... Vojvoda Đujić, što su kroz Livno pronijeli zastavu. To možemo, ima živih svjedoka i Srba, ako će biti objektivni, mada se neki Srbi skrivaju kao da nisu oni bili Srbi, da oni nisu učestvovali u ratu, da su oni cečke, dok mene i brata i dan danas prozivaju po Facebooku da smo ovako, onako, i onda mnogi Srbi se nas odriču. Nažalost, sticajem okolnosti da smo od 1991. pa demobilisani smo u aprilu 1996. u jedinici Vukovića Drine, a 1999. smo otišli dobrovoljno na Kosovo i Metohiju da branimo naš narod, naše sunarodnike, braću i sestre. Oformili smo jedinicu u Bratuncu i bili smo u obučnom centru gore, normalno da ispitaju, na Tari, da ispitaju u generali je u stvari naše porijeklo, sve, mislim, što bi rekli po PS-u, i onda smo uoči bombardovanja otišli u Leposević, tu se pripremili i da bi ušli u zonu borbenih dejstava. Dobro, to ćemo sve malo detaljnije, kasnije. Recite mi, koliko je bilo Srba pred rat, onaj rat u Livnu? Pa, bilo je negdje možda u gradu je bilo možda nekih 20–30% Srba. Recimo, Livanjsko polje je dominiralo od Livna ka Grahovu. Dole su bili sva srpska sela, osim Čelebića koji je bio pola-pola. I Čepraznije. I Podinariju, Čepraznije, Gubin, odakle je Baja Mali Kniđa, Provo i tako. I oni se, Sajković, oni se nastanili, većinom ljudi su bili, neki su bili vani, neki su se bavili poljoprivredom, bili su uspješni poljoprivrednici i onda su u tako sticajem okolnosti, djeca su im se školovala u Livnu, tako da su, recimo, čitao partizansko groblje naselili novo naselje. U gradu je bilo Srba, kažem, možda oko 30% i bilo ih je i u strukturama. Ali, nažalost, kad je ovo zlo krenulo i sve, mnogi Srbi su se, otko znam, dodvoravali, onda je već HVO, početkom 1991. odmah su uniformisali, tako je naš jedan komšija odmah napustio JNA i on im je bio i komandir, pošto je školovani oficir JNA bio, ali mnogi Srbi su se prali toga, kao oni su Jugosloveni, ovo ono. Pa su uspeli da se sačuvaju kao Jugosloveni, da prođu i rad, da im se ništa ne deside? Pa, otkuda poslije, kad su se formirale jedinice, rećemo u Drvaru je poslije zaživio drugi krajiški korpus, onda su bile te čete i onda naravno nisu htjeli da budu iznimka, jer bi ih narod, ajde ružno je reći, uslovno rečeno pljuvao i onda se pridružili, tad je već nastala Vojska Republike Srpske, pridružili se, ali su uvijek gledali da nekako izbjegnu. Kažu da su Krajišnici u ovom ratu bili najgori borci, u stvari, preko Drine. Pa, ne bih rekao da su bili najgori borci, ali je dosta izbjegavalo. Triklo za Livno. Ja, rećemo od nas, nas je 1000 i nešto bilo pod oruđem, organizovali smo se zahvaljujući Pajčinu Zoranu, profesoru i Crnogorcu, prezime Crnogorac i Zastinja, to je jedno prigradsko naselje koje gravitira gore prema Cincenu. Mi smo se organizovali, subota je bila, ne znam koji april, da bi došlo par ljudi da to sve opstruiši. I samim tim bilo ih je dosta da kao lojalni su ovo ono, a dosta bih da smo to uradili, da smo se organizovali, da smo bili u, mislim, nije selo, prigradsko naselje Zastinje, dosta bih Srba manje stradalo. Dosta je Srba bilo koji su ostali lojalni, ne misleći da im neće ništa, ali su ih ubijali i najprije mučili na najsvirepiji način, pa onda na kraju ubijali. Kao Vojna Kovačića, sticajem okolnosti nama dođe neki Prika, našeg teče rođak, oni su ga mučili, na kraju su muzeli vodovodne cijevi i s oproštenjem gurnuli u anus i kroz usta. Tako i zapalili ga, očevici pričaju. Pokojni Mile Vujanović, njegovi sinovi odmah se priključili, izbjegli u Glamoč, to jest u Drvar, priključili se Vojsci Republike Srpske, vrlo izuzetni borci bili. Pokojni Ozren, naš drugar, je bio odlikovan bio kao najbolji vojni policajac drugog krajiškog korpusa, a brat Dragan, nažalost i on je pokojni, on je bio jedan od najistaknutijih boraca u protivterorističkom vodu kod poručnika Mile Šušnika. Njihovog oca su bacili sa supa tada zvanog sa krova, u stvari ravan krov je bio, mučili su ga, tukli su ga i gore su ga izveli i bacili su ga. Znači ima dosta Srba, Milorad Crnčević je ostao, on je stara elita bila policajaca još za vrijeme Tita. Dvojica sinova smo izbjegli, jedan je bio, on je mješoviti, bio je Hrvaticom oženjen, u stvari i sada je, i preključio se čak i njihovoj policiji, ali svemu džaba, kad je njihovog oca su uhvatili na pijaci, izmučili ga, istukli ga i podlegao je povredama. Znači, ne znam šta, ne može se definitivno reći. Ključani su vrlo najistaknutiji borci bili u drugom krajiškom korpusu. Se tiče jugozapadne Bosne i zapadne tamo, što se tiče Banja Luke, 16. poznata garava koja je učestvovala u proboju koridora, zvani koridor života. Bilo je Petrovačka brigada, bilo je dosta boraca. E sad ta mala manjina kalja obraz nama svima po pitanju toga, ustriče boraca i patriotizma, ljudstva i nas je bilo dosta... Čalci isto bili jako dobri bori. Nama je u svakom... Ja neću da se samo hvališem, nadam se da je još komandant bataljona, što nam je bio živ, Mirko Dobrijević, zvani Caki, kad je god trebalo, došao je kod nas u jedinicu, kad su dobrovoljci trebali na Hadžiće, u stvari najprije 92. na Goražde, pa na Hadžiće, pa dole kad isto dobrovoljci se tražili i neki koji su morali, mislim po službenoj dužnosti da idu, ja smo brati išli dobrovoljno u Medački džep, u Čitluk, Počitelj i Divoselo kad je... To je vojska Republike Srpske, ali smo išli tamo da... Ne ispomoći, da. Kažite mi, vi ste stigli da odslužite vojni rok pre početka rata? Da, jesu, mi smo otišli 1991. u Jugoslovensku narodnu armiju, u Petrinju, u kasarnu Vasil Gaćeša, vojna pošta 975 Kentri, kroz dva. Ali međuvremeno dok smo mi tu bili, mi smo išli u januaru, a u maju je već se na Plitvicama zapucalo, tako reći, tu je i rat započet u Hrvatskoj, a mi smo bili ta namjenska četa, formacijski, što znači u prevodu narodski interventna četa, tako da smo bili tu, da smo išli, trebali ići za Sloveniju, pa tu je posle i izbjeglice su nam dolazile iz Gline i okolni, iz Gline i okolni, u tih sela Petrinjski, ili Petrinja bila većinski naseljena srpskim stanovništvom preko Kupe vamo. Bili smo na Šamaricama, bili smo gore u odvojenom skladištu, u magacini vojni, koji su u zemlji, samo tu je bila odvojena straža, mi smo mladi, ošli 17,5 godina, rećemo stražarsko mjesto broj 10, nikad ga neću zaboraviti tu, čak i dok je mir bio, u te su žice presjećane pa se ulazilo, svaka, tako su bar pričali, svaka klasa uvijek po neki vojnik bi stradu. Tako da smo mi glogote tamo, prošlo nas su, mi smo trebali među Petrinje i Kostajnice da neki neutrališemo magacin među u razvajanju i zone između nas i Zbora Narodne garde i Hrvatskog vijeća odbrane. Međutim, mi smo opstruisani od jednog oficira, tako da smo, ja smo Buras bili komandir, on jednog odelenja, ja drugog, mi smo tada pravili mitraljetska gnijezda, čak su iz ovih 63. padobranski ljudi dolazili tu, specijalce, neki mineri, to, a međutim, nama je stavilo cijev na leđa, mi smo mislili da je neko od naših saboraca, onda ono, ajde, rekao, majčinu, znam, mi kad smo ono vidimo Zengu, zbor narodne garde, mi smo mladi bili sreće, pa smo jaki psički bili mladi, očuvani i to, a mislim da mi je sad to sve proživiti jednom i drugom. I tu su nas zarobili, zavezali nam oči, odveli su nas u vojne magazine, sve teko Zagreba, oni su to kontrolisali, tu smo bili 5,5 mjeseci i pitaš, dovedu te dobrovoljkinje, ozla oca, odgore matere, a ujedno je bio i u Gradičkoj, u zatvor u Hrvatskoj raspušten, ljudi 40 godina dobili, amnestirani, ako ostanu živi, ostanu, ako ne misli, a i u Lepoglavi, možda misli kakvi to ljudi koji su u mirodobnim uslovima ubili jednog, dvojicu ljudi, šta ja znam, zaklali itd. I bilo je ženski, ti dobrovoljkinja, oni, kako bi rekao, fufica da ih nazove, i onda oni nas pitaju, bili da se kulturnije malo primjernije izrazim, ljubav vodi, ali oni su to drugčije, ja parafraziram sad, bilo vodilo ljubav, ne bi, šta bolja četnička u djevu, cura, ovo ono, tukli nas, kad kažemo bi, onda silovao bi ovo ono kako god, dobijemo po glavi, tu je bio neki komandir iz Listice i on je vidio tamo da smo mi iz Livna, otkud kaže vi tu, pa rekao, došli služiti vojni rok, jesi ti služio, kaže jesam, onda su bila druga vremena, pa nas rekao, sad zadesilo šta, on je obećao kao da će nas malo tu zaštiti, međutim to ništa, meni glava sada, sve od tih čizama, od udaraca, ja ne znam kako smo i preživili, sve tu smo bili, tu smo jeli, što kažu, i dva dečati vode dadne ti ono 25 grama, ono mermeladiću i ono, to ti cijeli dan, onda namjerno vodu prosto iz čaše, ćebe bilo ovako neko, tu smo urinili, fiziološke potrebe vršili, mada nismo im šta ćeš. I sreća pa je došao Crveni krst i onda su... 12 zvijezdica, ne bijemo. Ja, 12 zvijezdica, ono šta, pa su nas tu registrovali i razmijenili smo. Tu i onda smo se vratili, bili još malo. U kasarnu. Ja, u kasarnu i onda smo se skinuli u kasarnu i Bora Marković kod Obrenog. Kad je se iselila jedna? Ja, mama naša u Livnu kad smo došli, kad nas je vidjela, pošto smo mi prije upuštani, na VMA smo dolazili tu pregledani, 50 kilograma smo imali, to ne znam, odmah žena pala u nesvijest, nije čula za nas, jednom pokojna tetka, naša je preko radioamatera uspjela da stupi u kontakt i to je sve, mama nije ni znala za nas više nego od 5 mjeseci, jer su te telekomunikacije već pošle da ne funkcionišu i to i tako. A mi šta smo sve gotovo tu prošli u takozvano JNA, mislim ono već zvala se JNA, sve su srpski oficiri, ostali i to, u aprilu smo u Livno negdje došli, ne znam kojega tačno, 10 dana smo bili tu ili smo izašli u hotel, pošto smo u bioskop da gledamo neki film sa bratom Ostrica, onda su on nas uveli tu, Zeleni bar se zvao u hotelu, ajmo na piće, provokacije, pa kaže drugi put, nemojte tako, jer smo mi prije bili, Zeherija Smajić je nas dolazio intervjuisati, tada jutel, i onda ono pitate kako su, normalno, dobro, po znacima navoda dobro, a oni ne snimaju u pozadinu da su ovi s oružjem, nama je tu nažalost ostati, iz prinude pričaš, onda kad su došli liv neki crvesi, a kako vi ovo, ono, i neki Brašo Radaca, da mu Bog dušu prosti, vječna mu slava i hvala. Poginuo je u borbama tamo oko Prijedora, onda je on rekao kako vas nije stid, lako je iz ove perspektive pričati. I onda smo mi bili na glasu, pošto smo imali 5 livnjaka koji su s nama služili vojsku i oni su normalno pobjegli i jednog sam baš tog Matu Čeku sreo jednom, on je već stavio na crnu HVO uniformu, ovdje Brejanica, sa križom kako oni kažu, gdje sman, ali nije me baš ono, nije me gledao blagonaklon, ali mi nije ništa rekao. Da mi od drugi bi momci, ljudi, kako hoćete, zapucali u Srbiji, jer nas Glamoč nije imao vojnoj evidenciji, nije to bilo kao sad IT sektor, kako se već kaže, pa da je to umraženo, da mi smo mogli da odemo za Srbiju, ko što je naših livnjaka, što se grada tiče najviše ostalo. A što se tiče sela livanjskih... Otišlo je to. Ja, otišla. Što se tiče livanjskih ti sela, većina je livnjaka koji su u gradu živjeli, tamo se povuklo pola Čepraznija, tu je bila linija razvaljanja sa Donjim Rujanima, tu su ostali da čuvaju ta svoja ognjišta i pola Čelebića, tamo Bojmunti, Radanovci, Vrbica, odakle je rodom, što pokojni Ozren, što ga Predrag i njegov brat Dragan i otac Mile, porijeklo. Oni su ostali, što se tiče ti gradski Srba u Livnu, pravoslavaca, to je većinom, da se žargonski izrazim, nako ulički nagulilo preko Drine vamo Srbiju. Da bi ja i moj bura mogo sam i ja, pošto nisam bio u vojnoj evidenciji, sjedem u autobus, ode u Beograd, Novi Sad, nije bitno, neke su posle otišle u treće zemlje, ali ja i moj brat vođeni patriotizmom od mali nogu, blagopočivši otac Mirko Jameđija je bio starješćina crkve u Livnu, Uspenja, Presvete Bogorodice, vječna slava i pokoj, i mi smo tako dolazili tu, volili smo, bili smo na svetoj liturgiji, išli smo tako i u Vrbicu nešto da radimo sa njimi, i tako da smo mi odmali nogu, mislim u Vrbicu, u Vrbičku crkvu, bili uvjeri to i uvijek smo govorili ćemo za sveštenika u Krku kod Knina, jer nam je to najbliža bogoslovija, ali čudni su putevi gospodnji. Tako da je to urođeno u nama, to pravoslavlje, svrstvo, taj patriotizam, ne znam, meni je nezamislivo bilo da na primjer odem u Srbiju, da ne odem u Drvar, dobrovoljno, mislim nije niko znao, nisam bio u evidenciji i u Drvaru smo se prijavili, u drugi krajiški korpus i bili smo u protivterorističko-diverzantskom vodu sa četom, bio sam na čelu sa ovim potporučnikom tada, Miloradom Šušljikom, jako istaknutim borcem, to mogu reći sigurno, a šta sad io. I tako da smo prve naša dejstva su baš tu Livanjska polja, Kote na Dinari, Sama... To je neka 92. ako sam vas dobro razumeo negdje. Vi ste znači otišli u vojsku, pa u logor, zarobljeni ste i onda ste pušteni, jel' tako? Da, ja u Kasarnu i Kasarni smo bilo još malo u Hrvatskoj i onda smo, kad je iseljavala vojska, normalno i naša Kasarna iselila. I završili ste u Obrenovcu. Ja, i u Obrenovcu smo završili tu, doslužili. Iskreno rečeno, tu su nas poštedili malo. Stvarno nas je narod u Obrenovcu dočekao kad izađemo, sjedemo u kafić da popijemo kafu, u uniformi smo naravno, i onda... Kad čuju priče između nas, pričamo normalno to... A i čulo se da su došli. Dočekao nas je Vuk Drašković tad pred hotelom Beograd, mislim da se u Obrenovcu zove, sa golfom, bijeli, dvojkom, to nikad neću zaboraviti. Tad je tako bilo, dočekao je u vojsku iz Hrvatske, mislim ipak... što kažu, prošli smo i Golgote i svako ko je bio tamo, čak je naš jedan klasić na KPS-u radio i kad je granata, čak nije blizu njega, jer je bila velika površina kasarne, on je čovjek, u dečku, u stvari momak tad, dobio infarkt. Znači, na licu mjesta je... Imali smo samo... A čekaj, šta je Vuk tamo radio? Samo vas je dočekao... Pa dočekao nas je, hvala vam momci, pa niste napustili vojsku, ostavili narod, Banije, na cjedilu i tako to. Pa i Šešelj je bio. Ja, mislim da je i Šešelj. Ne mogu da sjetim, iskreno rečeno. Za Vuka znam sigurno, mislim da je i Vojislav Šešelj. A pjeva je pjevao česticajem okolnosti, hotelu Beograd, tek ono postao popularan, to kao sad da gleda, ali taj narod je čuo, vidi masa vojske i ono, dolazi vojska, sve je iscrpljeno, ono, stvarno Novčani su nas prihvatili i malo su nas i prije pustili iz vojske zbog tog svega, ali vidiš koja to sad, ja kao mlađi vodnik, a nisam bio ŠRO, recimo, dobio sam te ratne oštete, mogao sam 2 brigača bika. A nije to ratne oštete, nego kao... Ja, ta, nadoknada neka, dok su podopštiri, u kantini dijelimo, dok su oni dobivali nešto više, ali eto. A dobro, je li vam priznato to što ste bili u logoru, je li imate neku... Nije, ništa, nije, ne. U knjižicu je upisano kao, da smo bili u ratu, nam je priznalo ne znam koliko mjeseci. Međutim, mi kad smo bježali iz Livna, mi smo primijetili, baš je bio tada na kruzima, to je podnožje, bukvalno planine Cincar, Cincar je 2005 metara, tako nešto. Tu su nas Hocovci, mi smo njih primijetili i ja sam, što bi rekao naš narod, bukvicu stavio pod neki malo veći kamen, jer otko znam, ako mi pročita gdje sam bio i sve, onda će me mučiti. Tu je uhvaćen Drago Ždero, nažalost pokojni je, još neki ljudi su uhvaćeni i ljudi su matlatirani i donijeli smo iz Hrvatske, dobili smo pištolje, tejice i popakovanje metaka. Ja sam to čuvao, međutim, mene nisu direktno uhvatili, ali sam gledao brata i ove i kao... Neke stukle, neke nisu, otko znam, tu je došao Jurić se preziva. Jurišić. Brat mi je mlađo, on ne znam kako se zove, pošto je on starija generacija od nas i zadnja mu je služba bila u Sloveniji, to znam. A i komšija koja je... Ja, komšija, slabije sam ga vidio pošto je bio na službi to. I onda je on rekao, šta je komšo, gdje ćete, neće vas niko dirati. Ja sve čujem, ali ja sam bio u nekoj dolji, dolinici. I onda su oni nas vratili, znaš, bratu su oduzeli. Otkud to, pa eto, onako, nekako to izgledalo, dok su neke tukli. I mi smo se vratili u Katuni, Koliba, tamo su kod nas vali. Začinje je bilo najviša kvota s ovu stranu prema Cincaru toga Prigradskog. I gore od našeg školskog druga, Nikice, otec Dragomir Crnogorac imao gore kao kuću, kao kolebu, pošto se bavio stokom, imao čobane gore i oni nas kad su vratili, mi smo čekali Suton, Mračak, pošto je naravno, to je bio mjesec april, ranije se isto smrkavalo. Ranije je padala noć i u sami Suton smo krenuli, nas 49 je odlučilo, neki su se vratili, neki su otišli, nemam pojma, i mi smo pod vojstvom, mislim, pošto je znao put čovjek, Dragomira Crnogorca i Đure Duvnjaka, njegovog šuraka, došli u selo Dolac, ali je malo hvalilo, pošto je magla bila, da uđem u selo Dragnić koji je bliže ovamo, ja tu su muslimani svi bili, ali nije lako, između ostalog, rećemo, gore su bile velike staje pa su to ogromna vrata, vjetar kad dune podari u njim vratima naježiš se, evo ih, a imali su veliku rasvjetu, reflektore, baš velike jačine na jednom vrhu koji se zove Blagodija. I oni kako prosvjetle, mi se sagnemo u neke dovolje. Tako, bilo je i tu i, kako bi rekao, nisu tinejdžeri, više djeca, 6. i 7. razred djece, ali hvala Gospodu Bogu i Majci Božjoj, opet smo, što kažu, došli u Dolac i tu su nas dočekali. To su noge bile ranjave, sve, majka je ostala, 2 dana kasnije i ona izašla, ne, ko je vođenje njihove grupe bio, ne znam. Jer nije mogao svako, trebalo je da se poznaje teren, da gdje mislim da ljudi koji poznaju teren gdje ima malo više dolinica, nekog kamena, pošto tu... Znači, već 1992. na proleće Livno je bilo zatvoreno, nije moglo da se izgleda iz njega. Za Srbe je to bilo kraj, moralo... Tako je, pojedini su izišli, kako, Štelo, preko Čelebića na Barijaku, to svi Livnjaci znaju gdje je, tu je bio punkt, jer pola Čelebića, kao što sam rekao, pola Čelebića je hrvatskog, kad ulaziš iz Livna, pola srpskog i tamo prema Grahovu. Tu su oni postavili punkt, neki su izašli, pod kojim okolnostima, kako. Nažalost, ja moram spomenuti, neka se ne ljuti, ja mu želim svu sreću ako je među živima, nadam se da jeste. Miloš Egrt, predsjednik SDS-a, opštinskog odbora Livno, on je prvi napustio Livno. A svi smo se tada, mislim da se ne lažemo, svi smo se kleli u SDS i kako republičko rukovodstvo, tako naravno i u opštinsko. I mi smo se organizovali u kafani Romanija da sačuvamo djecu, srpske živote, pogotovo bi nas je bilo jedno 10 koji smo u Hrvatskoj već, što kažu, imali vatreno krštenje i to, ali je definitivno bilo zatvoreno. Znači, ko je izišao... Pa kad se jednog Blađu Milutina, čiji je otac bio ugledni građan Livna i predsjednik suda tada, kako nam se zvao? Mila Milutin. Milutin se prezivaju. I on je dolisti donjolivenskih sela. Kad su njegovog sina Mlađu Milutina, koji je vađao ono za tada formulisali Čaršićku raju. Jugoslovena i ono. I družio se sa tom iz grada. Tada zvanom, kako se tada oslovljavalo rajom, i ono baš dečko bio omiljen u društvu i sve. E pa kad je on loše prošao, stvarno, baš ono bio i sestra mu Ljilja, on pogotovo Đomla, ono na Čatrova. E, kad on nema više želju nikada da tamo ode, on je ostao nažalost i ima loše iskustvo sad. Jedan je samo prijatelj pomogao musliman, a ovo sve ostalo ko da ga nikad nisu poznavali, a sa njim su ko zna koliko je spreca, kafa, popili, basketa igrali, u školu išli i družili se, tako da... Pa evo, rećemo od ove braće Jovice i Dragana Bajlo, njihovog su brata, bio je kuvar u Lifteks Livnu, tako poznatija za Livnjake, Preslica, kuvar, isto tako u gradu se družio sa multietničnim... Nikad nije ispoljavao neku nacionalizam. Isto nacionalnost nije ispoljavao, družio se sa svim tim muslimanima i Hrvatima, bilo miješano društvo, nije... I bacili su ga, nažalost, u jemu. Eto, u grofu zvani Milan Bajlo. To je... Ja stvarno ne znam, ako je bio čovjek multietičan, bio je on i ovaj Mlađe što priča, mislim i još, ali... Dobro, Mlađe, hvala Bogu se izvukao. Hvala Bogu, Mlađe je ostao živ, ali Milan nije. Znači, 1992. godina, proleće, vi ste otišli dobrovoljce. Jeste. Da, mogli smo da odemo u Srbiju, ali nismo. I onda počinje priča. Tako je. Mi smo se 1992. prijavili u aprilu, možda u aprilu, Možda 10-11. Tako, bili su kad smo prešli u Dola, selo Dolacu, došli smo tamo, u gradu su nas stvarno dočekali glamočki Srbi, čak je pokojni Simo, kako se prezivao, Smiljanić, nas odveo u kući, mi smo toliko bili iscrpljeni i mislim, malo je možda glupo, ali donio je čovjek toplu vodu i kaže, pošto vidi da smo kolimu nisijeđeni i kao u čerki da mu je opere da malo dođu noge sebe od hladnoće, od vlage, ne, ako nam tamo posle to dozvoli i fino tu smo ručali koliko smo mogli, jer i želudac se više bio skupio od nejela, od straha, od svega i par dana smo boravili u Glamoč i onda smo otišli u Drvar, otišli smo ja, od Livnjaka, ja, moj brat, Rosić Mišo, Rosić Zoran, pokojnog jednog Vlade Mitranića, uglednog advokata Livanjskog polja, Tomo Mitranić, pokojni Števica Radaca. Bilo nas je možda da izvijene, nek izvijene neko ako ga izostih nas, možda u 10-ak Livnjaka, 15, u Drvaru nas je bilo, a ovo ostalo, dole ovi su dole, to pričam za nas koji smo živjeli u gradu, a ovi dole u štiče livenskih sela, oni koji su porijeklom imali kuće u Livnu, gradu, oni su odmah odšli na svoje rodna ognjišta i branili su ih. Koja ću Livnu pitala? Bili smo, i rećemo, bili smo uvijek na raspolaganju, poslije smo se vratili u Glamoč, pošto je majka bila sama, zauzeli smo Hrvatsku kuću, tako nam dodijelili stvari taj Crveni krst. Mi smo se zbog toga vratili da ona ne bude sama, otkud zna, bilo je nekih diverzija i upada i onda smo se vratili i bili smo u petoj pešadijskoj brigadi, petoj lakoj pešadijskoj brigadi u Glamoču, drugog kraljskog korpusa Vojske Republike Srpske. S tim da smo mi više, mogu reći, na terenu proveli na Goraždu, poslije Grabežu, na Goraždu, pa onda bili smo tu Milići, Vlasenica, Cerska oblast kad se uzimala, i onda smo naravno prvi koji su otišli kad je naš slavni general Mladić vodio akciju, otišla je naša četa, Mišoviti bataljon otišao, bilo je i Mrkonjićana, Mišoviti bataljon drugog kraljskog korpusa i između ostalog i naša četa. Neki su negodovali da ne idu, komandir čete nam je bio Miki Jercek iz Glamoča, on je po dužnosti morao da ide, a ovi su neki negodovali da ne idu ja kažem, ako je komandir obaveć da idem, a što ne bi bio ja. Željka Ivića treba ići. I kako se zove, i oni su malo nas tako, nisu simpatisali u to smislu. Kao, brate, ako tebi se ide gubi glava, nama ne ide. Pa ja kažem, ako komandir je dužan da ide, onda smo dužni valjda svi. Tako da smo mi prvi otišli na Bihać, koju akciju je vodio direktno general Mladić, sa njim je bio general Škrbić i komandant tog našeg Mišovitog bataljona je bio gospodin Dobrijević Mirko zvani Caki, kapetan prve klase u rezervi. Tu smo bili 9 dana i 9 noći, znači onaj čovjek koji nas je vodio imao je svojih nekih od 65 do 68 godina, kaže ja ovakvu zimu nisam, vodiš putom, normalno ne poznajemo teren i ono, vjerovali ili ne da su bukve pucale i jelike smrzli kao puške. Onda je došlo do premrzavanja ljudi i nažalost i do halucinacija. Ja mogu da imenujem isto jednog svog drugara, Malešević se preziva, Tuban je imao nadimak, mislim da mu je Željko bilo ime. On kaže, rećemo, citiram, kaže, došao sam i sad iz Sarajeva, donio sam nam, kaže, kafe i cigara i rakije. Ja mislim da se zezda, pošto je bio sklon šale, ono, ali znajući kakve su smrzli, kakve sve posljedice može da nanese, za kratki vremenski period da sam skonto da je već čovjek u halucinaciji i rećemo dok su ovi muslimani u Brekovici bili u kućama i mijenjali se, mi smo bili non stop, znači 9 dana i 9 noći non stop i to od minus 23 do minus 25, to imaju zabilješke, mislim, to što kažu, naš narod ne može slagat niko. I čak je mlada vojska prema zoni sumraka, mi smo bili na Mrazovu, prema i na zoni sumraka dizala noge uvis iz rovova, samo da bi ih hranilo negdje, znaš, da bi ih usmjestili u stacionar. Dosta ljudi ih je isto naši, dosta je poginulo, mislim za 9 dana da je njih poginuo je Hajder, Zlatko poginuo je i Ivić jedan, zaboravio sam da im Bog duš prosti, hvala im, slava za sve što su činili, ali smo imali mi kao četica naša, ne govorim za bataljon, imali smo gubitke od 9 ljudi. I mi smo krenuli, znači smjena nam je išla u susret, general Mladić nije dozvolio da se mi povučemo, niti je dozvolio, ni ne dozvolio, ali pošto nama smjena ide, kao Mirko Dobrijević, komandant bataljona je zatražio smjenu, pošto vojska već halucinira, ima ih premrzli, što su odmah smješteni u bolnicu Sveti Luka, u Petrovcu, tako da smo desetkovani faktički, da kažem, ne samo od ranjavanja i pogibije naših saboraca, nego od same elementarnih tih nepogodu, nevremena i teške zime. Čak su roditelji bili se uputili po onako velikom snijegu i smrzli da protestuju, jer stvarno mlada vojska je tad najveći teret podnijela, pošto su oni opet bili u toku služenja vojnog roka. Reću, svade isčuvali tu na Grabežu i CSB se zvalo, Centar javne bezbjednosti, Banja Luka, tu je bio ministar, sadašnji ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Luka, kako bi zaboravio? Ne znam, zaboravio mi. Jako je dobar borac, nekoliko je puta ranjavan, mislim, to znam i mogu prikasta god hoće, ali to znam iz ličnog svog iskustva, da je Dragan ime, pardon, Dragan Lukač, on je negdje od Bihaća, mislim, kak je dodao. Ne znam, ali znam da je bio borčina, ono, istaknuti i još par je nije bilo, pa zaboravio sam imena iz CSB-a koji se baš, ono... Ali veliku satisfakciju svemu tome je bila nam, u svakome borču kad vidiš da je jedan general, komandant generalštaba Vojske Republike Srpske, i ide rame uz rame s nama, onda opet smo sve lakše podnosili, ali nažalost rat je rat, on donosi svašta nešto. A sad što je toliko bilo hladno da ulje u zatvorača, u klipa, malo morali smo to, toliko je to mrzlo da ono malo naložiš vatre i prevezuješ u dolinu, ono vrtač kako ko zove, ova strana, malo ova druga... Ma nismo smijeli mi velike vatre da palimo, da nas ne bi locirali, opet i garantirali. Neste najdobivali dnevni, kako se čuvi, dnevni obrak. Ma koji je, evo, eto, božo neke cigare, kako se zvale, samo... Tačnici, pa zaspiš 5 minuta, probutiš, pa ja sam ovako panj osjećam, cijer stavim, naslonim na panj i tako... ko legnem naćem i dole na kundak malo se naslonim minuta, a još sanjao sam samo da mi je neka prostorija da je zatvorena i da je malo to na ponude isto operacija Svetog Stefana 93. prvovjenčanog 9. januar Imali smo akciju isto, ona je isto malo duže trajala kad se uzimalo i Livno brdo i Cerska oblast. Isto zima. To je isto zima bila, nismo bili nižde smešteni. Onda su nam poslije, pošto su iz tih sela Musići, Vangići i još par sela, zaboravio sam iskreno rečeno. Kako su obezbijedili su nam malo da ipak neke smjene vršimo u tim kućama. Tu smo sadejstvovali sa, tad se zvao Jurišni vod, koji je predvodio, poslije je bio 10. Deverzanski, preinačio je, ali tad je bio Jurišni vod koji je vodio Mišo Pelemiš. Mislim voda, ali je formacijski bio veći od voda. Pa je sadejstvovao s nama, a mi smo bili pod jedan vod naš je bio pod diverzanski glamočke brigade pod komandom, tako da kaže, u Gorana Suvare, zvanog Drot, koji je jako... Usput Miši Pelemišu želimo što skorije ozdravljenje, pošto je nažalost teško bolestan. I tako, rećemo i Goražde, 92. 40 dana, 40 noći smo bili na terenu. Znači, i šta će, još što gore je zlo bilo, lijevo krilo nam je bila Višegradska brigada, ne znam kako se zvao komandant njihov, znam da je bio povisok i brkove nosio i tu su nas uhvatili, u Rogačkoj je bio Rajko Kuvišić, tu su nas uhvatili u Potkovicu i držali 24 sata pod vatrom da bih došao poslije Rajko Kuvišić sa tenkom i oklopnim vozilom i nekako smo jedva, što kažu, razbili tu Potkovicu. I Goražde je bilo, tako reći, uzeto. Mi smo došli, na Jabukovom sedlu je bile naše utvrđenja betonska. Međutim, politika je uradila svoje. Srpska vojska se povukla, a oni su, nažalost, zauzeli te betonske rove i zemunice i to. Tako da je nama dosta teže bilo ratovati kad se sakriš za neko drvce nego njemu koji ima i puškarnicu i sve, ima nas kao na dlanu. Bila je operacija Igman, isto smo tu vodili, to je u stvari oblast Igman, Bjelašnica, Trnovo, ovamo gdje smo mi bili, uzimalo se, bili smo na Trešnjevom brdu gore, mi smo, decino, ja i brat smo bili na Koti Obeljak, uzimala se Hrasnica, gore i ono, i tad je isto general Mladić vodio akciju, tad je s helikopterom sletio na Bjelašnicu i stavio trobojku. Bila je 94. dole smo, posle pokolja, otišao na Divoselo, Čitluk i Pokselj, Divoselo i Čitluk. Mrdački džet. Bili smo negdje, ja mislim, ne znam, zaboravim na 12 km od Karlovca, došli smo tu u Medal, u školu, prespavali stradan... Gospića? Ja, od Gospića, pardon. I prespavali smo i otišli smo tu, pošto je bilo još ti njihovi grupa tuda i na Mali Alen smo išli, ali tad smo išli kao vojska Republike Srpske. Tako da tu je bio kanadski taj kontingent tada i tu je bilo bogami borbi dobri. Jer smo mi njih tjerali, pošto su oni upravili te diverzije i to poslije toga. I 94. je bio Grabež je bio da, kad je bilo bombardovanje gore, Hadžića gore, srpskih položaja, srpskih da prvo položaje. I tako, i tamo smo svi isto malo vjerovatno zračili i onda smo 99. smo iz Gornjih Potočara, pošto je nas oluja zahvatila Glamoč i Drvar, Grahovo, Petrovac, te rubne opštine, takozvane federacije, Republike Srpske? Tada je bila Republika Srpska, pa i nas je zakačila oluja. Petrovac, Grahovo, Ključ, Drvar, Glamoč. I mi smo onda, posle tolikog tog putovanja od Banja Luke, tamo vamo, smjestili se u Gornje Potočare, u Srebrenici, nekih 300 metara ispod Nasana Orića kuće. Rodne. Rodne, ja. I onda smo iz Potočara pozvani, mislim, prijatelji su poslali neke momke da nas pitaju, znajući nas koliki smo patriote, rodoljubi. Momci, hvala Bogu, tad momci bili uvijek, tad smo bili momci, ja sam čovjek oženjen. Znajući to sve, poslali su dva momka, mi smo odmah bez prolongiranja i kakvog razmišljanja, rekao, samo se mami javilo, ne je bila kod neke žene, nije bilo napravila, komšinici. I odatle smo otišli u Bratunac, u Bratuncu smo se tu organizovali prijevoz, tu pokojni Goran Ilić Gile, on je poslije poginuo jedno selo iznad Kline, ono organizovao i Mungos i otišli smo gore na Taru, na Mitrovac obučni centar, tu smo taj takozvani drill prošli, psihofizičke sposobnosti, normalno ratnu biografiju, čiji smo, šta smo, roditelji, uopšte. I tu smo bili jedno, ja mislim, 15 dana, tu je bio Zvijezdan Jovanović, glavni nam, i da bi 23. negdje između 9 ujutru i pola 10 pod punom ratnom opremom krenuli ka put naše svete zemlje Kosova i Metohije, preko Bajine Bašte, Užica, Čačka. Tad sam Mrčajevca prvi put vidio od Čačka ka Kraljevu, Kraljevo, Raška, i ušli smo na u Leposavić na teritoriju. Samo malo. Do 1995. bili ste u vojsci Republike Srpske. Da, do 1996. 1996. mi se razdužujemo, demobilišemo u jedinici Podrinjskog odreda specijalnih snaga Vojske Republike Srpske, poznati Vukovica Drine, pod komandom tad kapetana Milana Jolovića, legende, sada pukovnika u penziji, jednog od osnivača i 72. Padobranske brigade, od tada Vojske Jugoslavije. I komandante koje pozdravljamo ove prilikom i zahvaljivamo mu se, pomogao nam je u 2018. stvarno je vozio me čerke i tako. I isto bi izvojio Sašu Samarđićev i njemu bi se zahvalio na pomoći našem bratu Siniši, iz njegovih privatnih razloga, hoće anoniman da ostanemo. Dragi Bog, on najviše nam je pomogao, da ne bi posle zaboravio, Nenadu Krstičiću, bivšem fudbaleru Zvijezde, sada Ajeka, se isto zahvaljivamo i ljubimo njegovu djecu, da imena ne govorimo, i njegovu suprugu Jelenu pozdravljamo, i tako da nije par ljudi dobre volje. Znači, vi ste od 96. do 99. bili u Potočarima, je li tako? Da. Kad se završio rat, vratili ste se kuće, se zaposlili negdje, šta ste radili? Nismo se, mi smo kao izbjeglice došli, mi smo iz Livna rodom, mi smo kao izbjeglice došli u Potočare, u Kravicu, tu je bio izbjeglički kamp, pa smo, kako se zove, onda kad je egzodus izbjeglica sa Ozrna i Vozuće krenuo, onda su nama vodile su ta komisija Crvenog krsta, kako se već zvali, da gore biramo kuće, neke su velelepne kuće tražili, mi samo eto da imamo, da se smjestimo, i Tu smo bili, kažem, u Gornjim Potičarima, a išli smo, uradili smo i tamo, ali tamo je slabo posla bilo, pa smo onda radili po Srbiji, svašta rećemo, išli smo u Obrenovac, kopali smo kanale, za bud, zašto tako reći, nas, tu je smještani bilo u nekoj bivšoj gostioni, restoranu. Zahvalio bi se i bratu Daliboru Visiću i on nam je pomogao par puta. Goranu Negiću i tako. I tu smo isto radili, kopali neke kanale dok nismo te trase završili. Spavali smo u vrlo neuslovnim uslovima. Nas od 40 u jednoj sobi, jedno malo kupatilo. Pa nije bilo šanse, ja se izvinjam, obzirom da ste toliko prošli, da ste od prvog dana na frontu, da ste i u JNA bili na frontu. Jer nije bilo šanse za neki posao, da kažemo, normalan, stalan posao negde? Pa, bili smo se, u Republici Srpskoj smo se bili zaposlili, zahvaljujući sad, nažalost, pokojnom, na Bog duš prosti, Željku Iviću, koji je bio direktor pilane u Glamoču. Isto rećemo mi kada idemo s fronta, dali smo po 70 dana da budemo na terenu kao izjaču, ono nebitno sad, on kaže svojima, u svom vozaču i nekom i službenicima, kaže molim vas ako možete da izađete, kaže da borca odvezem do kuće. Međutim, sticajem okolnosti, on isto se stanjio kao izbjeglica u Bratuncu i normalno kao veliki ekspert i uspješan čovjek uspješne karijere, postao je direktor pilane u Glamoču i mi smo ga pitali za posao, kao že on može dođite. Radili smo možda jedno 3-4 mjeseca, bili smo pomoćnici rukovaca kotlova visokog pritiska u kotlovnici radili. Naravno, izložili smo vatru, i tako se malo edukovali. Međutim, firma je, bez obzira na njegove napore, propala. Radilo se za minimalac, sad je minimalac iznosio, ne znam tačno decidno, ali za prevoz ti nije moglo biti. Onda, šta ću, ja pitao sam njega, nismo željeli bez njega da napustimo, pošto stvarno je autoritet, ne samo u našim očima, nego koga je god poznavao. On kaže, momci, od ovoga nema ništa, kaže, braćo moja, vi pokušajte neki drugo naći posao, međutim, teško. Te firme nisu radile, nije radila akumulatorka, nije radila, Feros je radio nešto, svaki je trebala neka štela, kako se zove cinkara, ona je isto nešto sasvim malo, nekad radi, nekad ne radi, jer je industrijska zona bila u Potičarima. Šta sam htio da kažem, i onda da kažem, da ne zaboravim, taj Željko Ivić, nažalost sad pokojni, on je i život izgubio pomagajući drugima. Jedan Mađar je imao, rećemo na autoputu, u udesu, nije znao da li je Mađar, bilo ko stao je da im pomogne, međutim, u zaustavnoj traci je naletio, čovjek pokupio ga i tu je izgubio život preminuo. A eto, posle tog toliko, mislim, uslovno rečeno, lutanje, da ne kažem lutanje, mislim poslovnog, od gradilišta do gradilišta, vratili smo se tu i zadnji, pred bolest, nego što ćemo se razboleti skroz, da ne možemo raditi, radili smo 11 godina u restoranu Miće Bradina na 5. kilometru od Šapca ka Loznici. Bili smo sve, bili smo prvo pomoćnici, pa smo bili posle spoljni radnici, pa smo bili konobari, obezbiljenje, sve. Zadnjih 5 godina sam na građevini, pošto ja nisam mogao zbog noge, imam obolenje tu, hrskavice i toga, ne znam, košteno, doktor Minić mi je rekao, eminentni neurohirurg, da je od prehlada i teškog tereta. Složio se s ovim ortopedom iz Šapca da ne mogu, da je tako kako je, samo kažem, molim se Bogu, pa molim da ostaneš, da možeš da hodaš, bar malo na njih. I zadnjih 5 godina sam tu kod komšije jednog Željka Savića, 5,5 godina Prešo radio na građevini, dok ono baš nije. Evo, mi sad sjedimo ovdje, nama je to... Otišli smo ovdje kod doktora Mila Gajića, sve mu ispričali simptome, on je nama tad rekao, momci, ja da vama ne bih uzmao pare, a i nemate, i vi ste za Beograd. Međutim, u Beogradu išli smo privatno, nismo imali knjižice, kod profesorke Dragane Lavrnić, pa smo bili kod Stevićke i ustanovili su nam da imamo te, otko znamo, lošu kičmu, vratnu kičmu, da tako, C1, C2, i lubalnu kičmu. Čak je, ja ovdje sam radio u selu, pa sam digao jedan džak cementa, jedan, između ostalih, jedan od milijon, mogu slobodno reći, i tad sam pao, oborio me džak, nezgodno sam ga uzeo. I kad su nam snimali kičmu u Beogradu, kaže, sreće, pa ti odšao pršljen vani, pa nije unutra. Profesorka je lično rekla tako. Međutim, oni su otkrili da mi imamo kroničnu sezomotornu podmlu neuropatiju, i onda ispitivajući otkrili su da imamo i dijabetičku podmlu neuropatiju, i bolesnici smo, teški smo dijabetičari, znači. I to je sve stvorilo, to je sve uzrokovalo da imamo udružene bolesti. Imamo, znači, obolenje perifernih nervi, i te periferne nerve stvaraju problem vegetativnim nervima, a vegetativne nerve, koliko su nas upoznali, neko hoće da to objasni, neko neće, regulišu sve, kaže, on su kompjuter, znači za sve. Sad imamo problema i s gutanjem i sa debelim crijevom, naravno tu se sve te psihološke traume i to što su bile u nama, onda je samim tim što sam... nervi vlaka, udružene bolesti. Samim tim što više nismo sposobni da sebe sami udržavamo i sami sebi da kupujemo lijekove i to, naravno, kao što rekoh, sve što je to negdje u posvijesti, jer mi kad smo došli iz redovne vojske, ja sam s djevojkom išao, bilo me sramota, odšao sam u SPRI, jer su mi ruke ovako odrhtale, morao sam sa dvije ruke da pijem kafu, i nekako smo se, što kažu, adaptirali, ali nažalost 2015. sam radio i osjetio sam da me bole jako mišići i to, i onda, kažemo, bili smo na tim pregledima i ustanovili su nam, znači, i pokojni doktor Mleušić nas je... Njemu se zahvaljivamo, pokojnu duši. Posumno što kažu. Hvala i hvala. To je čovjek koji nas je razumio, koji nas je džaba pregledao gore u Kirevljevo i, ne znam, 15 broj na Banovom brdu je držao to, i zahvaljivamo se njegovoj ženi Valentini Mileusnić, zamjenici direktora bolnice Sveti Sava, koja nas jako razumije. Ona je po struci neurolog i koliko je ona upoznata sa našom boleću, površinski, bar ono što se tiče neurologije. Ali zamislite, pokojni doktor Mileusnić je, sa poštovanjem ovo pričam, bio eminentni fizijatar, iako je za kardiologa, mislim, završio, da je ono toliki svojih pacijenata i svoje žene zbog prirode posla, da smo mu ostali upečetljivi, izvinjavam se zbog smetnje u govoru, i da je on svojoj supruzi pričao od nama dvojici, i eto, nažalost, preminuo je. Žaleć što mi nismo dobili penziju, kad bi gotovo što kod njega na pregled, on nama kaže, mi njega doći smo izmilja zvali, on je prema nama tako postupao da ćemo tog čovjeka pamati dok smo živi. I uvijek pitao, jeste donijeli rješenje od penzije, ali nažalost. A šta vas sprečava da dobijete penziju? Molim? Šta vas sprečava? Zašto nemate? Sprečava nas nemamo osnovice radnog staža. Da imamo bar 5 godina radnog staža, imamo to. Odnosno, vi ste radili sve vrijeme, ali niste bili prijavljivani, niste prijavljivani. Naravno. Ali čekajte, zar se ne računa i to što imate nešto ratnog staža? Da, da, ali treba imati civilnog 5 godina da bi se aktivirao i taj 5,5 godina što imamo tog ratnog, naravno beneficijna. Ja, beneficijna. To je 11 godina. 11 godina, ali moramo imati, a mi civilno nemamo, i kad smo bili na prvostepenoj komisiji, ona kaže, sramota, nemate dana radnog staža. To je mene tako dirnulo, a mi smo ono u narodu rečeno, sitamo da upotrijebim, umrli radnici, bili su, nema što nismo často i pošteno radili, i gospodarske poslove, i rake kopali, i meli centar u ribarima, to znaju svi. Meli niko neće biti po centaru, posle posla redovnog ostane. Nema što nismo, čas smo bili pod Golijom, selo Vranjeno, nakopali kanale za telefonske, i tako da... A dobro, čekajte, kako toliko ste radili i zaista niste mogli skupiti 5 godina staža? Pa nismo. Nije niko prijavljivo. Nije prijavljivo, mi nismo marili i eto. A sad sam htio reći, ta me doktorca jako vrijedila da sam ja malo agresivnije pošao, nema čovjek više ni živaca. Mi smo navikli 15. godine da živimo svog dinara, bukvalno 15. godine, i školovali se i uspješni đaci. Ja nas je otac napustio, nažalost. Nisam morao, mama je tad radila, ali eto, to je to uvaljao i urođeno. Tako da me to vrijedilo kad je ona rekla, ja sam njoj rekao, doktorce, znaš šta je, uslovno rečeno, hipotetički, mi na kičmi, u kičmi imamo, rekao, po 20, po 2 decenije radnog staža. Najmanje. A ono, na računam, 5 dana, trebam tebi, trebam ovom, trebam onom. Ona kaže, nismo mi socijalno ustanovi. Pa zašto me onda reko pitate? I onda smo mi ošli na drugostepenu komisiju, mi smo na drugostepenoj komisiji dobili da smo trajno nesposobni za rad privređivanja, ali na osnovu tog rješenja imamo pravo samo na trajnu socijalnu pomoć za nas troje, pošto nas dvojica smo nesposobni za rad, a mama je ostarila isto bolesta, skoro nepokretna, bez štaka, ne može ništa, tako se trudi ponekad. Tako da na osnovu toga dobivamo tu socijalnu pomoć, 14.270 dinara neto na ruke. Eto nas troje. Čekajte, svo troje po 14 ili za svo troje? Zajedno, 14.000. 14.000 za vas troje? 14.730. Imaju sve priloženi, mi smo njima dali koje lijekove pijemo, i bivšoj vlast. Mene politika ne interesuje, jer znam da politika je struka. Ja nisam stručan za to, ali smo se obraćali i bivšem gradonačelniku, i on nam je rekao da se, Zelenović, i on nam je rekao da se obratimo njegovom šefu kabineta, gospođi Miri. Sve smo kod notara, kako se zove, Sofije Žabljak, kod njezinih... Žabar, kod njezinih službenica ovjerili sve, da bi ovjereno to predali u gradsku upravu. Te godine smo tražili ogrev i da nam omoguće besplatnu kartu za lokalni autobus, pošto često idemo doktoru, a nekada... Zini što te previđu, mi znamo nekada 3 radne sedmice od ponedeljka do petka iće. Znači, od ponedeljka... Dobre, ste uspjeli da dobijete to što... Nismo. I onda je Nenad ispričao, ispričao o vlasniku, mislim sad da ne ispada da ga reklamiram, autoprevoza Duga, koji saobraća na naš kraj ovdje, sad je u stvari cijelu opštinu, pričao mu i toga čovjeka isto dugo poznajemo i znaka. Ja, u restoran gdje smo radili i iza vidi, dobar je bio s našim tim gazdom, to je s Nenadovim kumom, poslije i zna kako smo momci to, i pričamo Nenad da smo se obratili gradskoj upravi za, između ostalog, da nam omoguće besplatan prevoz, bar lokalni, I on je onda rekao, kaže, idite, ima poslovnicu u centru, u šetalištu, Šapcu, ti ište tamo, prije se uslikajte, odnesite slike, dobit ćete, evo, 2 godine, taj, još ovu godinu. Boško Kondik, taj, zvani Boško Duga. Ja, samo mu javimo, može, on kaže. I njemu se zahvaljivam. A što tiče gradske uprave, ništa, samo vidjet ćemo, kad su bili veliki ti izbori, kako i već zovu, mi smo se obratili gospodinu Zelenoviću, gradonačelniku, on je zakupio jedan veliki prostor, sad je tu ogromna apoteka privatna i primao je ono kao poslije 17 časova sugrađane da svoje probleme iznesu ovo ono i mi smo, ajde rekao da i mi kažemo šta nas muči, pa valjda smo i zaslužili. I jedna djevojka je tabletom snimala, on kaže, ne morate sad sve govoriti svoje bolesti. Jedan stariji bračni par je sjedio, pošto je ogroman to sto, sjedili su malo dalje od nas, on kaže, ne mora svako čuti šta vi u čega bolujete. Evo vam broj telefona, ili je uzeo Nenadov broj telefona, što je sutra neko će vas, kaže, kontaktirati iz našeg kabineta, i od toga nije bilo ništa. I zadnji put smo išli prije jedno, ba ljetos, proljetos, od sekretarica njegova onda Koli je već, upitam je li gospodin Zelenović tu, kaže jest, ima sastanak, sjedili su, pošto su vrata sva u staklu, vidjeli smo sjedi gospodin Petrović i nekih ja i ne poznaje, Petrović Dušan, i on je išao i tako, ovdje ste momci, mi kažemo gradonačelniče, molim vas. I to čega poznajete vi da? Ja, kako poznajem. I Nenad mu kaže, daj molim vas, bar pomozite koliko toliko na bilo koji način. Joj, ne mogu, sad su izbori, spremamo se ovo ono. Njemu Nenad... Ne mogu Predrag naprijed. Samim obolenjem ti nervi sve pokreću. Nama ništa ne funkcioniše, prvo pluće rade ovako i pluće me čuju. Ja svi na ovaj sistem. Znači ja ovako kad uzmem ruku da nešto raširim dva peškira, ja moram, znači tu ja ne... I šta sam htio, ja, kaže Nenadi, da smo najzdraviji, kaže mislim da bi trebao da bude, da vam bude čast, ne samo vama, nego bilo kome, kaže, da posjeti sva 2 veterana koji su sugrađani vaši, koji su prošli ratna dejstva i golgote, znači od prvog do posljednjeg dana, bukvalno, ja izovem tako u sve 3 otadžbinska rata i u otadžbinska rata, u Hrvatskoj, to jest u Krajini tamo, pa u našoj Republici Srpskoj i našoj svetoj zemlji, Kosovo i Metohiji, znači od prvog dana. I šta će mi u Kosovu ostati u sjećanju? Kad smo došli u selo, u opština Istok, jedno selo ne mogu da sjetim, i mi smo imali dojavu da se šiptari približili i da su na samoj, kako bi rekao, granici da uđu u to selo. A to se u tom selu, pošto su otišli vojnici, većinom su bili stari, žene i djeca. I mi kad smo došli sa defenderima, dužili smo tad, naša jedinica je dužila blindirane defendere, crvene, boje, to, ja, nebitno, i došli smo tamo, kad smo izišli, nama su ubili ruke kao crkvenim velikodostojnicima. I to sam rekao svagdje i kroz priče s drugarima, i ja i Nenad, i to mi je neka satisfakcija, spasili smo ljudske živote, a pogotovo živote djece, koji su sad ta djeca, možda neki doktori, neki naučnici, bilo šta da su, i želja nam je, što kažu, za našeg života da odemo, da obiđemo manastire na Kosovu i Metohiji, međutim... Slava Bogu, ja sam 99. stićam kolos da je Predrag sa komandantom otišao Miloradu Mulakom legiju. Ne ja, nego većina. Još je bilo ta grupa od Rožaja ka Prokletijama, mi smo vamo bili tu, čekali komadu da krenemo, ja sam iskoristio preko puta Peške partijaršije, šuma ima, pa smo tu krili rad bomba da nas ovi NATO agresori ne bombarduju i iskoristio sam priliku da odem i posjetim Pećku partijaršiju i to mi je tako nekako i dan danas kad pomislim da sam bio u toj velikoj srpskoj svetinji, imam neku blagodat ostajala, a prošli smo Glođane, Srbicu, Klinu, Glogovac, Mališevo, Grenicu, Đakovicu, Veliku Rijeku, ma ne mogu se svega sjetiti, Đurakovac, Kaličev opština, tako se selo. I gore je Šar. Ja, donji prekazi, gornji prekazi, pa sve, baš uvijek su bile te. I sad kad vidim malo, vraćam filmu kako smo mi, žargonski rečeno, tom osinjaku bili u terorističkom leglu ili ješća Haradina i Veselji i Takčani nisu birali one a mentalite šiptarski znamo, nisu birali najveće kukavice nego oni koji su bukvalno ekstremniji koji su bili spremni da stanu i da poginu za njih kao kamikaze. A prošlo ne mogu se čega sjetiti, Predrag je dnevnik vodio, nažalost, to je mama zapalila. Uništila zbog švora. Uništila zbog švora, zato što je u Gornjim Potičarima počeo da observira oko naše kuće i tako. Čak je došlo i do pretresa. Ali kad vrati sad film gdje smo sve prošli i žao mi je toga dnevnika, znaš, da se posjetiš, da možda sklopiš tu priču, znaš, jer ipak mi smo malo postali senilni i kako se i zaboravljamo. Ja kad pričam što mogu se sjetiti kako komši, na primjer, da bi nešto neko pričao. A kamali, da. Kad ste 99. došli na Kosovo? Koji je to datum bio? 23. smo mi došli popodne, na Jarinje smo prešli u Leposaviću školu, lijevo škola bila nas prat. E, tada je i... 23. šta? Da, mart 99. Znači sam dan u stvari. Da. Pa našto u prilike je znao da će bombardovati. Nije prilike nego... Izvjezdan je bio tu samar, morao je neko... Pošto on bio zamjenik ovog legi, on ga poslao da budeš tamo da obuku i 15 dana provjera ko si, šta si. E sad, na našu veliku nesreću, mi smo bili u bazi, u sistemu. E, kad se jedinica ugasila, zvanično ugasila nešto, našim srcima nikad ugasila, mislim ono. E, onda isto kad se ne treba, briši. Tako da mi se ne možemo dobiti ni tu potvrdu, iako imamo aktivni ti starješina. Svjedoku, živi svjedoku. Saju, u UKP-u. U visoko kotiranim tim institucijama. Kotiranim državnim... Kako ne možete dobiti potvrdu? Pa ne možemo, on kaže nigdje nas nema. Ne znam kako... Čega imate, sami ste rekli, žive svedoke koji... Da, imamo svedoke, mislim sad da ja ljude ovdje ne navodim javno, veoma su na visokim bezbjednostnim strukturama, tako da ne bi ljude spominjali. Evo, ovo nam je prijatelj kalendarca je poslao zamjenik, ne bi ime govorio, ali zamjenik komandanta Saja bio i komandant protiterorističke jedinice, a inače bio pripadnik iz Čovaca. I tako da imam ljudi, operativaca, sad koji da ljude mislim... Dobro, toliko ljudi imate i znate, a pomoći nigde. Samo ovo hoću izviniti, da oni prihvate da mi svjedoke te validne, onda normalno rekao bi njima tamo imena koje staje, ljudi su spremni da svjedoče, ali... Pa mislim da je to žalosno, da ti u sopstvenoj državi... Mi možemo da dobijemo, a mi tražimo u zdravstvene svrhe taj papir. Ja treba sad da izađem na ovu komisiju, ali ovaj COVID za tuđu njegu i zbog malo psiholoških stvari. Nije malo nego dobro. Nije malo, malo više, a i zbog fizički, zbog noge i toga. ali ne mogu oni meni tvoju da bi nas češ takšle, moraš imati potvrdu da ti to takšle. Mi smo malo i zakačeni tim u ranju, u otrovima kad smo bili oko peći, sa nama su posebne jedinice policije sadejstvovali među ostalima i munje iz peći. Tako da sve se to nama skupilo. Adekvatno nas ne liječe, trebali bi da idemo, to kažem, doktor, mislim. Ba doktor Kovačević, kad smo na jednoj televiziji gostovali, između ostalo, kaže da je sad teško da se otkrije to kolika je količina zračenja prošla kroz nas, jel ako u neku dozu tih otrova može krv da filtrira preko nervnog sistema, šalje u skele čoveka, a čovjek ima posljedice, ali ne možeš da je otkriješ. I on kaže nije to baš klasično, ali ja tvrdim kao toksikolog da ih je to zakačilo i sve će više imati psiholoških problema i halucinaciji i tačno je tako. Mi, nažalost, mi obadvojica, mi se nismo naspavali od kad nas je ta bolest zakačila, mislim, uzela maha. Poslije tih svih ratnih dešavanja uvijek je čovjek imao dozu nekog, ajde kažem, niko nije idealno zdrav, ali sve se nekako to borio, sa tim smo se borili i tamo i vamo i onda kad su nastale okolnosti da fizički se iznemogao, bez obzira na naš izgled, rećemo, niko ne zna da mi imamo porećama tog korezitola, kako se zove, ovoga... A korzitil, poremeć, hormon, stres. Ja, i doktori kažu da nam se metabolizam promijenio i s obzirom... Evo, mi još nismo jeli dijabetičar gledali. I s obzirom da imamo dijabetes, to, ali ljudi sude, kad te vide stomak kao... Nema to veze, mi smo, ja sam, rećemo, evo da navede jedan primjer, mi smo bili u specijalnim jedinicama, sam imao 86 kg, ali sam bio kadrstić i uteć. Mislim i to, hoću da kažem, da čovjeka sve to potresa i na kraju, da bi sad više i sanjam i rat i znojenje prekomjerno i stres. Dopodne ja neki dan sam išao na kontrolu kod doktora Jovanovića, on je magistar psihijatrije. Ja kažem, doktore, ujutru jedva ustane, mnoge kao da nisu moje. Kad malo dođem sebi kao ko biva fizički, onda poslije 10 sati nailazi smetano, koncentracija. Onda moraš neke lekove da piješ. Ne razmaka 10 sati, nego 10 sati. Ja, onda moraš neke lekove da piješ da bi ti malo ko biva popravili koncentraciju i smetenost, ali pogotovo kad smo u masi, kako bi rekli, među društvom, mada je sad ova korona, i ne idemo nigdje, pravo da vam kažem, ujutru odem nekad Nenad, rijetko kad ja odem po Lebac, ako imam dinar jedan, iskreno rečeno, da sjedem sam, popijem kaficu da bi se rasteretio malo svega, ali teško je. I imamo taj posttraumatski stres koji živi dugo u nama. Ja i to tvrdim odgovorno da je najveći psihijatrijski ekspert koji kaže da posle 5. godine, ako do 5. godine od završetka tih trauma, rata u ovom slučaju, iščazne taj da ne može dobiti posttraumski poremećajni stres. Ja tvrdim, nikad mi niko ne mora ništa dati, ja tvrdim glavom, bradom i mojom srpskom čašću da nijedan nije u pravu koji to tvrdi. Ja više sad rat sanjam nego neposredno od 99. ili onaj razmak od 96. pa do 99. što nisam bio u ratu. Više, samo što u to malo drugačijem obliku sanjaš i tu. Probudim se i crpljen ko limun, što bi rekao Predrag. Tako da, ne znam šta da kažem. Hvala i hvala Bogu za sve. Trudimo se da časno i pošteno nosimo naš krst. Ali teško. Ali teško, evo. Vidite vi doklen je vlaga u ovoj kući. Evo, gledaj, to treba snimiti. Evo vidite, isparavanja se znoji, ne radi nam taž, nervi nam, vidiš ovdje sve. Evo ovdje, ovdje ja ovako leži, Predrag ovako i to je naše. Na nama nije kuća, kuća nije na nama, nije, još 2003. nas tajđe. Ja nebitno sad da ne... Ja čovjek izvaro. Sad ganja druga advokatica. Ja, ona žena sačekala u opet... Svak traži i ona ima djecu, mora da živi. Da na kraju kaže, hvala svima koji su pomogli, pa koliko toliko, 10 dinara, 200. Ovaj, koliko može pomogne, ali... Mi se opet nadamo da će neko imati sluha za nas. Prvenstveno bi trebala da ima država, jer niko nije u obavezi da nas pomaže. I teško je čovjeku kad u sviju, kad nema svog dinara, onda ja kao vjernik i kao Srbin pravoslavac smatram da sam osuđen. Nemam neku slobodu ni kretanja, sve mislim, svi gledaju u mene, ja pođem ljekaru, ne zna nikom, mislim, da ću ja ljekaru, možda misli. Eto, mene se taj u policijskoj upravi nepromišljeni, ne sad predomišljaju, pošto sam vjernik, taj sujici koji na datumima piše tamo kod psihijatra desio i moj brat mene vodi doktor, pa smo ošli kod ove da izvodimo izabranog ljekara, ribar uputnu si. Pošto je korona? Ovaj jedan, ja pošto je korona moram si to, a on kaže, a joj ne mogu zamisliti da se vi samo voza, čovjek ne zna da meni do glave. I tad sam malo i ovdje mi došlo, ja kažem, pusti me Boži čovječe, ne diramo nikoga, ne tražimo ovdje u selu od nikoga, tako od svojih prijatelja, kao oni se neka sjete, kad dođe... Nisam šta s selom dobio, niti mi je koji je doktor nešto napisao da nije adekvatno sprem našim bolestima, simptomima, tako da uopšte, jedna me žena uvrijedila, Tanja Đorđević, Facebook prijatelj, kaže, znaš šta možda ljudi misle da si to falci, molim? Pa da ti misliš da bi onaj doktor, a ja to objavim na Facebooku, da bi doktor svoju karijeru rizikovo uradi mene što će ja objaviti, mislim, to je apsurdno o tome pričat. Ili jedan profesor kada eminentna na kapu, mislim, otac je, on meni sad za 200 lupa prime daje 100-200 evra, ma nemam ni toliko. Otac nas je ostavio, svoju majku nismo sramotili do svoje, evo, 40 pune 7. godine, 48. 48 puni, 47. Nebitno, nismo časno i pošteno smo god radili, časno i pošteno smo radili. I časno pošteno sam i ratovo, nisam krao, nisam, mislim, nisam silovo, nisam... Sad džipa imao vožnju. Nisam bio u ratu zbog nekih ličnih interesa, nego sam bio u ratu... Ni materijalni, ni financijski. Čisto vodio me patriotizam i srstvo kroz taj čitave te ratove i što se je dešavalo na srpskim življem i u Hrvatskoj i u Republici Srpskoj i na našoj svetoj zemlji, Kosovo i Metohiji, da bi danas došli u situaciju, nažalost, zdravlje smo izgubili, a golih života su ostali. Najljepše dane, bukvalno smo dali svog života, najljepše za srpstvo i srpsku zemlje i srpsku slobodu. Mladost i najljepše dane i najvrijednije poslije života, to je zdravlje. Evo moje čerke Marije, ako Bog da, u Rogatici živi tamo sa mojom bivšom ženom, svojom majkom, bakom i dekom. Ona će biti, ako Bog da, ponosna nam. Ja se nadam da će, ako Bog da, ona dočekati, ako je ova vlast i ovo sve bilo nepravedno prema nama, da neće istorija biti. Meni je radi nje, ja nisam želio odlikovanja, ali da znaš šta je tata dao za njeznu slobodu drugih bata, seka, deka, baka i tako dalje. Vi ste bili oženjeni, je li tako? Jest, ja imam čerku, Marija se zove, rođena je 1.7.2011. u Napalama. Ja svoju čerku nisam vidio 18. mjesec, a znam kako je kad ti hvali očinska ljubav, to je nešto, neka brzina što ti niko ne može nadoknaditi, nažalost, pošto i nas otac napustio, eto ga tu negdje oko Zrenjanina, penzioner, ali... Nije strani. 40 godina radi u Njemačkoj, neće da čuje za nas. A tu, a imamo tamo Kuprestorak, jer nije... od deda, djedovina, a pokojnog deda, volimo njegovog oca, više, evo, tu je mama, više nego oca i majku. I jako... Jesu imali teško djetinjstvo? Na Grobotić, imali smo mi jako teško djetinjstvo. Nenad Kusturica slobodno može da dođe da snimi autobiografski film od nama dvojici. Naš autobiografski? Ja, naš autobiografski, to... Ali, hvala Bogu, opet smo izrasli, bi... Čestit sam muž bio, čestit sam sin, čestit sam brat, čestit sam otac, čestit sam radnik bio dok sam mogao. I borac. I borac, sve. Nisam uopšte. To je uopšte poznato da je na Kosovu bilo zlako. Lako, ne. Ja nisam samo jedan kalašnikov donio od ratnih trofeja i tako te uniforme to. Jok. I to mi uvrijedio me tu jedan u Šapcu, kaže, a kad si krao, oporakao na Kosovo i Metohiji, to je strašno, sam bio sam pogođen, pa da sam vraćao prijatelju, rekao, nemoj, to je tvoj prljav, ja jes prljav, tati, ovo nešto sam vraćao. Kući bateri. Ja, nego bi žgipom me neko vozo plaćao, bi imao biznis. Znači, ne kažem ja imam još, ali mi svoju hrabrost nismo naplatili, neki boga mjesite kako. I sad šta ćeš, kad si zdrav svačić, ono, normalno, uslovno rečeno, kad si bolestan ničić. Zabilazi te, ja prije dođem sam posla pun inbox poruka, ovo gdje si prijatelj, gdje si ova, gdje si ona, sve. Siniša, samo naš, što nam se javi svaki dan. Kažete mi sada posle svega, jel biste opet isto radili? Bi. Bi. Malo, kako da ne? Ne bi mogao kući sjeti, pa bolesti smo, ali bi... Koliko bi mogli, toliko bi doprinijeli. Sad, naravno, nisam ja, da smo sposobni da nosimo... Ove slivako ništa, svakako sam na Kosovo i Metohiji, za automatsku pušku i pasku dužio M72, 79 mm. Nama legija nije dao da stavimo revnike u ove automatske puške. Ako ništa, bar bi negdje u gnijezdu bio, pošto ne može borata snajpera. Srpstvo i pravoslavlje je nama iznad svega. Mada neki ljudi nas patišu, mislim, koji nas poznaju, sticajem okolnosti, da smo sad ovdje u Maču i nas patišu to i na poslu kad smo radili, pa tako za ručkom ili dočkom komentarišemo, ne, za nas je Kosovo nešto iznad svega, naravno, i naša Republika Srpska koju smo stvorili, u kojoj je urađeno krvi, koliko je palo i mladih, i života, i srednjih dobi ljudi. Mislim, ne znam tažnu cifru, ali... Kad ste dolazili u zastavu na Erbolu, ovi, bar moji Facebook prijatelji vide, to je meni... Ma kako? A dok to neko ne se patiše. Eto, kao majku, kad ono... Kad se vijori srcem, kad ono nema vjetra, pa ne kao mati, kad je bolestan, pa... Ne znam kako to ko doživljava. Mi, ja volim taj... srpski rod pravoslavnima, ne, krvi bi dao za svakog pravoslavca, Srbina, ne znam, ne mrzim ja nikakve ljude, ja nisam šovinista, nacionalista jesam, nacionalista je formulacija kojom voli svoju naciju, tako da to srpstvo voli. Ovo je za mene bogatstvo, je ovo duhovno, duševno ispunjava me. Pomolimo se, dragi, četiteljima, Bogu, Isusu Hristu, Sinu Božijem, neto, sad će, kad nam je najteži. Najgore je tuga nas uduveče, tako da. I Najviše bi volili zajedno, smo došli na ovaj cilj da zajedno rodimo, časno i pošteno, da nas sramoti svoju čerku, kao što se to moglo desiti, taj suicid, ali nema samo i on. I rekli smo jednom svom saborcu koji je sad pripadnik SAJ-a, kad smo se našli u toj asocijaciji, ne tražimo od tebe, reko, brate Peđa, ništa, samo kad ispuštimo dušu Bogu, da bude i, mislim, možda ovo neko smiješno, meni nije zaista, da prekriješ, da mi bude sanduk prekriven trobojkom i da me, srpskom zastavom naravno, i da me isprati pjesma Trubaču Bože Hriste, ja ne baš, mislim se reći Bojne Kosova, ali pogriješio. Baš smo to toliko zaslužili, što kažu, i od Boga, i od naroda, i od naših saboraca. Najžalije nam je što država nema sluha, pa onda... Bio bi sretan kad bi i Polsku, moja čerka nešto dobila, ja bi carstva nebeskog bio sretan da znam... Za pokoljenje što kada... Za pokoljenje da znam što je otac nije mogao pružiti, što bi imao želju i volju kao svi roditelji svoji djeci, da zna razlog da je ne može niko pričati, evo ovo ono, biti te dokumente i da ima tu neku zahvalnicu, to je za... Nema zahvalnice, kažu... Nešto tako u pitanju, u kontekstu toga... A čekaj, da ste dobili vi neki orden, ili imate neku... Ma nismo ni tražili... Nikakvu potvrdu, nikakvu zahvalnicu, toliko godine na frontu... I ordenje se dobiva... Štelo, ja to garantujem, znam primjera koji ne dobiju. Podobno, sad je predsjednik delio, kako se zove, rezervnim podoficirima, oficirima, gledamo nekim likovima. Pa ne, nemam mi dosluha, mi sa nikim nemamo, tim koji su malo još ti aktivni, koji su, kako bih rekao, u toku događaja, mi smo tu u kući. Evo sad za Republiku Srpski neki prijatelj, kaže, vi ste od Boga zaslužili. I onda pitao ga Rogića, predsjednika. Pa znaš ti koja je to procedura? Da ja nađem svog komandanta, što mi je bio Boru Grujića, ko zna, komandant korpusa, pa aj mogu šušnik Tuban, Lucman, reću, rekli da sticajem okolnosti, nek sponira se. A jako dobar borac. Pa da ja nađem Živka Petrovića, nemam pojma, ko zna bilo mi cijela. Da li je Živka? Kao što sam bio u Gruvi Borića tu srevo, dok sam bio korban Lastrov, to mi sam šta je, vjerovatno čovjek išao nešto penziju, ga nije bitno. Još mi je bio komandant i u Petrinji, a bio i komandant drugog krajičkog korpusa. Ica nisam, čovjek se boji. Da nisu neki haški. Ipak je bio na toj, kako se kaže, komandnoj dužnosti. Odgovornost. A zadnji komandant Petrin je bio Slobodan Tarbuk, pozdravljamo ga ovom prilikom i njegovog brata Dragana. Isto dobar vojskovođa. I tamo nas jako dosta veže gore u Šamarice, rećemo Došane, gdje su bili ti ljudi, Kajmak, Sir, ono znaš, dok nisu... Dok im nisu palili sela i tako. Strašno. Jer to mene boli. Znam ljudi koji su, tako što se vezi. I sad ja moram milijon procedura, ajde. Legenda, ajde, nije mi problem on, ali ne može samo on. Moraju svi koji su mi bili komandanti ili tako da jedinci ili korpusa da... Slabo nas više ko bizove na te, kad se obilježava dan ove specijalne jedinice Podrinjskog korpusa i... Ma ne zovu nas nigdje. Ne mogu reći, zvali su nas veterani rata, ovi smo pripadali, mi smo pripadali u državnoj bezbjednosti Ministarstva unutrašnjih poslova u sastavu njihove, ta jedinica je bila u sastavu DB-a. On nas zovnu tako, ali nemaš svog prevoza, ne možemo dugo da se vozimo, pošto imamo zdravstvenih problema, između ostalog moraš često da staneš s oprašenjem, da uriniraš i to. Sve ništa ne funkcioniše, nežem. I onda ljudi su u svom svijetu, u svom biznisu, u svojim funkcijama. Koga god pitaš, nema mjesta, ovo ono. Jednog sam pitao pomoć, po pitanju čih, neću ću ga pitati. Često ljudi više situirani, mladi penziji, otišli koji radi, isto će imati dobi, imaju dobre plate. Nama samo, eto, ali Božja iskušenja i Božja volja da nas nije zdravlje napustilo. Opet bi živjeli, mislim, ta dnevnica platit koliko hoće, ali opet bi živjeli te dnevnice. Ali mogu bar priušti mojoj čerki, ako treba. Ovu kuću smo lično svojih para kupili. Niko nam nije pomogao, hvala Bogu. Ja sam sticajem okolnosti, imam izbjeglički, imao sam izbjeglički status, nikad nisam otišao u Crveni krst na Grašku pasulje. Bilo šta. Nas troje 100.000 dinara smo platili. Ne bi izviniš, ne bi tražio ni ovo potvrdu da sam bio na našoj četvrtoj zemlji Kosovo i Metohije. Bio od 23. smo bili do 11. A na naš rođendan i u horoskopu i ovako 9. juna se taj famozni Kumanovski sporazum potpisao, a mi smo se... A i kao, i da bi poslije toga platili državljanstvo nas troje sa taksama i to, šta skoro, preko 90.000 i nešto, kad uzmem putovanje, sam išao svako drugi dan, ganja, ovo ganja i ono, zdravstvene knjižice nisu nam mogli dati po brzom postupku, nego jednu liriku da plaćaš 4.000 i nešto dinara u to vrijeme. Nego onda smo plaćali, imali svojih para. Evo sad doktor Milovanović, Branimir, on je načelnik na KBC-u neurokardiologije, ali se čovjek bavi to kako djeluju nervina, na te unutrašnje organe, koliko čovjek nama najjeftiniju opciju izabrao sve liječenje na biljnoj bazi, normalno zdraviji. Pa kad je vidjela ova naša doktorica, znajući naše financijsko stanje, da nam je sav izvor redovnih prihoda 14.730 dinara, bez žena kažem, je to dobro sve normalno. Da se deksortizacija... Sad za šećer, pošto ne moramo ujutro da se ustanemo, da se 5 dana bio na svadbi, nisam spavao, pip. Kombiner, nama dvojići 7.000 jednu tabletu da pijemo. Samo zato. A svaki dan treba toric, ono, osim ti... Kreon, jetru. Da debi imamo te po... Koliko vama treba, recimo, mesečno samo za lekove? Od prilike, jeste računali? Ide, pat, 40.000 ne bi moglo. S maminim i više, pošto ona od sebe žrtvuje, ne pije te lekove, da je malo održe još te hrckavice, koliko toliko da bude pokretna. Ona sebe žrtvuje, neke lekove ne pije, da bi mi pili. A opet mi žrtvujemo sebe, ako imamo neki dinar, a Mariji treba platiti alimentaciju. Znači, teško. Sad ja mogu da tužim ženo, ali ovako je ne viđam, čerku ja ću rađe ne bi leba jeo, a da njoj... Tako da to sve jedno drugo nosi. I mogu ti reći da godinu i nešto Siniša je redovno moju čerku slao meni, ja slao njoj alimentaciju, taj ću pomijevam. Iz Republike Srpske rodnog čovjeka švajčarskoj. Eto, ja to njemu ne mogu zaboraviti i plus što je nam. Znači, mogli bi da kupimo bar neki lek, ali ovakvog brata nema niko. Voli i mene i tako je moju Mariju doživljava ako će Jerko mi, znači, nema da kaže daj mi pola, ako je neko pa ću ja ćem kupiti tablu leka, nego pošeljemo našoj Mariji. I eto, to nam je nekako, kad nju ne pošeljemo, kao da smo ozdravili. Ona je nama sve, jedino nju imamo drago, Gospoda Boga i našeg brata Sinišu. Iako čovjek ne može pomoći, ali nam se javi, njegovo je, mi kažemo pomoć Bog brata, on nam napiše, Bog dao brate koji od nas dvojice mi piše i upita nas, ako mi ono nećemo, onda mu dosađivamo, čovjek ipak radi. A on uveče nam se javi na Viber, kako ste vi i tako. Svaka mu čast. Ne trebaš da Bog ne vidi u orehu, ne vidi u toga, a on je nama pomogao. Ni otac rođeni, nažalost. Ma ni blizu, niko, familija, oštenica, ovčanica, majčinu stranu, ne slivi nijedan posto. Bolesne, ne znam. Nije ti plaćao, ne obletavaću. Nek se živi, zdravi. Nema vezi. Ja ne bi mogao tako, kao neko može. Ne znam. Kaže, ima treba, može se uvijek. I još jednom hvala bratu iz Glamoča, njega ne mogu spominjati, isto ima pre ovog makaku. Čovjek uvijeri, hvala mi on kad može pomogni. Ma tako, ima ti par... Kad mu budem dao snimak, znači se ko je. Ne znam da govorim gdje je živo, Kolina je Beograd, ali čovjek je baš ono... Glamoča je rodom, zna nas. On je mlađi od nas i zna kako smo borci bili. Ali je Glamočar, zna nas. I tako i on. I taj Caša Samargić i Krstičić kad more stvarno pomogne. I Dalibor Vićić, to mi dva put pomagao iz Banja Luke, veliki Srbin, živi u Njemačkoj i Minhenu. I tako. A to sve kažem ovaj period od 2000. Nam mogu reći, javi nam se, znači, kao god mu pošljali poruku, a nema on čovjek tako, ima porodicu da nam pomaga, ali tako nekad animira fudbalere, jednom su nam poslali 50.000 i nakoni, paketić skromni. Jemu, zadužiš se za hranu. A zadužiš se, znaš kako, iz ruke u ruke. Evo sad u prodavnici imamo 500 evra duga i jače i imamo u apoteci oko 200 50-60 eva gusko. Svaki dan neki lijek treba. Teoretski možda kad bi gledao nije to, ali svaki dan, svaki, daj Bože ne jedan. Treba alkohol, pošto merimo šećer. Za šećer, treba mačke da se čuvamo, treba trake, 3 puta, sad 3 puta insulin, sve 3 puta bi trebao da mjerim šećera, jedna traka, ono jedan... Lak mislim ono, ko ne doživi ne može, kako, ko preživi taj... Imate li neki broj, račun ili nešto gdje bi neko mogao kupiti kako to ide? Imamo, ja ću to... Dobro, daćete nam broj pa ću mi ovdje okačiti dole da vrati sliku. Kažite mi za kraj, neka poruka. Pa... Poruka za mladi, budite paterkijalni, a u korak s vremenom čuvajte svoju tradiciju, svoji predaka koji su roditelji, sad nek vas pitaju svoju djecu, ono, paterkijalno, da imamo te, da nam ostanu te naše vrijednosti kulturne, istorijske, vjerski, ja znam sticajem okolnosti, pošto sam iz tog multietničkog grada, kako oni to poštuju druge vjere, katolici, muslimani, bošnjaci, kako ćete, i tako. I imam poruku za državu, cijenite one prave, nije bitno da li su bez dinara ili su preko nekog drugog došli da dobiju i da se vi poklonite pred njim da dobiju. Ne moramo ja i moj Predrag dobiti, moj brat, ali nek dobiju onaj taksa koji zaslužuje. I sad tim se mnogo manipuliše. Da mi ne budemo sada na služi. Ja bi... I imam ovu poruku, pošto Momir, Stojanović, priča kako Legija nije bio u zoni ratnih dejstva. Ja ne volim nepravde, ja sam to gledao na jednoj televiziji. Ma, u emisiji Ćirilice. I to je meni tako... U meni bijes probudio i ovako, ali da ja tu nisam bio moj brat, a rekao možda. Ne volim tako te što sanitizuju tu jedinicu, pa i rećemo ti momci koji su, što sad kažem, na visokim tim državno-bezbjednostnim strukturama, pa da su bili kriminalci, ovo valjda bi do sada izbacio. Ja kažem, ima svakdje izgleda. Ja govorim visoko pozicionirani, a koliko imaš žardemerije i tako u drugim jedinicama. Ja bi, Nenad je već sve rekao, ja bi poručio samo državi Poginule, poštuj, žive, ne zaboravite. Živjela Srbija, živjela Republika Srpska. Živjelo pravoslavlje i da se ujedinimo. I živjela srpska sloga. Eto. I hvala vama koji ste došli sebi za shodno. Ja mislim da srpske jedinstva. Koji ste došli da nas posjetite. Što bi rekli... I da budemo zadnji naš dvojica ovako otpisani i zaboravljeni od države i društva. Da budemo zadnji primjeri. I zahvalim se vama koji ste sebi za shodno našli da dođete, da nas posjetite. Svi misle da je onaj, kako nas to zove, Pankreas, žuč, ali ne. Rukopolje. I što bi rekli, kod nas stari ljudi prevalili toliki put, odvojili svoje dragoceno vrijeme, da vas Gospod Bog blagosilja, da vam podari puno sreće i zdravlja i želimo isto što skorije ozdravljenje našoj svetosti, patrijarhu Irineju i vladiki Joanikiju i da Gospod čuva Srbiju i Srbe od ovog zla i da se ujedinimo i da jedne druge poštujemo i opet kažem da poginule koji su dali svoje živote poštuju, ne prepušte zaboravu, da im prave obilježja gdje su zaslužili, a da žive ne zaboravi. Eto, slava Gospodu za sve i hvala vam Gospodine, pa ste nas početili. Svako dobro.